Vi slobodari, ljudi koji ste potomci onih istih nepokolebljivih slobodara koji su pali u Mojkovačkoj bici, siguran sam da dobro znate šta znači riječ požrtvovanost. Ta požrtvovanost nas je uvijek okupljala oko zajedničkih ideja i zajedničkih vrijednosti. Mojkovac je bez ikakve kurtoazije, bez ikakvog hvalospjeva uvijek bio nepokoran. Uvijek je bio odstupnica i brana pred onima koji su pokušavali da pokore Crnu Goru. Zato je ovo grad antifašista, grad hrabrih i odvažnih ljudi, grad ljudi koji su uvijek znali kako da se suprotstave naletu degradacije, naletu loših vrijednosti. Vi najbolje znate kako je prethodna vlast se odnosila i prema Mojkovcu i prema sjeveru Crne Gore. Tako isto i vi treba da se ponašate prema njima, upravo na ovim izborima 11. juna. Često govorim na našim konvencijama, ne treba nam ni jedan protest, ne treba nam ni jedna povišena riječ, ne treba nam ni snažna retorika. Znate šta nam je potrebno? Potrebna nam je naša savjest, dobronamjernost, odgovornost i ozbiljnost. Da se dobro naspavamo i ujutru 11. juna ponesemo olovku i hrabro zaokružimo broj 10. Jer broj 10 prevashodno pripada najboljima. Zato smo mi taj broj dobili na ovim izborima. Nemojmo 11. juna da propustimo našu šansu. Do te šanse smo teško došli. Kao što sam vam malo prije kazao, za godinu dana smijenili smo onu skalameriju nakaradne apostolske vlade Zdravka Krivokapića. Za godinu dana posle toga smijenili smo nesrećnu vladu Dritana Abazovića i zahvaljujući svima vama došli do prilike da za 3 godine 11. juna ispravimo sve greške koje su se desile nakon 30. augusta. Nemojmo dozvoliti da tu grešku sada ne ispravimo. Vi najbolje znate kako je izostati sa mape puta razvoja. Vi najbolje znate kako je kada se vlada ignorantski odnosi prema razvoju sjevera. Obišao sam i Bijelo polje, i Andrijevicu, i Berane, bio sam u Kulašinu, evo me danas ovdje u Mojkovcu. Za 3 godine, dragi prijatelji, na sjever Crne Gore uložili su 0 eura. Sa sjevera Crne Gore trebali bi da dobiju i 0 glasova. Takav odnos treba da bude prema svakoj vlasti koja se ignorantski odnosi prema razvoju sjevera Crne Gore. Gledao sam svojim očima kako se razara ono što smo mi gradili. U Bijelom polju, Đalovića pećina, Cviljača, Žarski, svi ti turistički potencijali koji su trebali da budu stjecište novih radnih mjesta, mjesta gdje se otvaraju nove investicije, gdje se razvijaju novi hoteli. Šta smo od toga dobili? Apsolutno ništa. Kada nas pitaju kako mislimo da razvijamo sjever, samo 15 miliona eura je potrebno da završimo projekte koji su započeti na sjeveru Crne Gore. 15 miliona eura da su ovi nedobronamjernici, nepomenici uložili u sjever Crne Gore, pa makar uzeli sve to za svoju političku korist, otvorili bi radna mjesta i kazali bi došli smo da pomognemo sjeveru Crne Gore i da pokrenemo privredu. Ništa od toga nisu uradili. I ne samo što nisu uradili, nego ono što smo mi uradili zajedno, oni su ostavili zubu vremena da bude uništeno. E to su, dragi prijatelji, ovi nedobronamjerni domaćini Crne Gore. Oni su zasjeli u fotelje 30. augusta. Oni su se zalijepili za te fotelje. E mi ćemo ih od tih fotelja odlijepiti 11. juna.